Zašto je važno čitati? Čitanje usporava tempo i regulira živčani sustav, jer zahtjeva sabranost, prisutnost i ritam koji je suprotan stalnoj digitalnoj stimulaciji. Čitanje utječe na kvalitetniji odnos s drugim ljudima, jer osobi koja čita daje nove uvide za dublje razumijevanje sebe i drugih. Čitanje jača otpornost na površnost i manipulaciju, jer navika dubinskog čitanja razvija kritičko mišljenje i sposobnost razlikovanja bitnog od nebitnog. Čitanje oblikuje naš identitet kroz vrijeme, jer knjige koje biramo govore tko smo sada, ali i tko želimo postati. Čitanje nije samo navika, nego odnos prema sebi. Čitajte i bit ćete bolji i sretniji ljudi.